svaki čovjek ima tim nevidljivih bića oko sebe, anđela, čuvara, koji čekaju samo na zov. Nikad se neće uključiti u naš život jer postoji slobodnu volju dok ih pozovete. Ne morate znati da su tu. Počnite vjerovati, počnite tražite sitne zahtjeve da vam naprave uslugu. Tražite kad vidite da jedan zahtjev uspije, pa drugi, onda ćete naviknuti, pa će vam oni voziti auto, pa će vam raditi u bašti sa vama, pa ćete vidjeti kako čudo da rade.